tranzicija mora biti prepoznata i iskorištena prilika za gospodarstvo i konkurentnost Hrvatske. Ministarstvo gospodarstva vodi energetsku tranziciju u skladu s ciljevima energetskog zelenog plana i ciljevima integriranog nacionalnog energetskog i klimatskog plana, takozvani NEC, koji je programiran do 2030. godine. U ovom trenutku je revizija istoga plana, a plan obuhvaća 5 temeljnih dimenzija: dekarbonizaciju, energetsku učinkovitost, energetsku sigurnost, unutarnje tržište energije, te ono što je jako bitno i naglašeno i u ovome uvodu, inovacije i konkurentnost. Naglasak je na odgovornom smanjenju emisija, povećanju udjela obnovljivih izvora energije, kao i očuvanju energetske sigurnosti i stabilnosti cijena. Plan je trenutno u fazi, kao što sam rekla, savjetovanja, možete ga pročitati i pozivam vas da kroz prijedlog i komentare date svako svoj doprinos da on bude što bolji i, ono što bih rekla, da bude što provedljiviji. Dakle, realno. Mi smatramo da je realno ostvariti ono što samo piše, ambicije su visoke. Republika Hrvatska predana je povećanju udjela obnovljivih izvora energije i naš cilj je povećati taj udio na 42,5%, koliko smo vidjeli. Ako se dogodi da bude viši sa nekim projektima koji su, evo, ovdje dosta i u posljednje vrijeme aktualizirani, a to su posebice projekti geotermalne energije, mi ćemo biti tim zadovoljni i sretni. U ovom trenutku naš obnovljivi izvori u krajnjoj potrošnji su na razini 30%, to se s neke godine poveća i do trećine ukupne potrošnje, a neke godine su malo slabije, dosta ovisimo zaista o proizvodnji iz obnovljivih izvora. Evo, zbog tog cilja intenzivno radimo na strateškim projektima razvoja infrastrukture i poticanju tehnologije, uključujući sektor vodika, pa smo tako i članica North Adriatic Hydrogen Valley, u kojem su i naši kolege iz Italije. Dakle, to će da te inicijative zaista doprinose smanjenju, našem cilju smanjenja emisija i energetske samodostatnosti Republike Hrvatske. Posebno bih naglasila važnost inovacija u održivom razvoju energetike, koje se ostvaruju u suradnji s industrijom i lokalnim zajednicama. Mi smo i u dodatnim financijskim mehanizmima kroz, evo, određene inicijative podrške malim i srednjim poduzetništvu, to smo razgovarali upravo na GSV-u prije prošli tjedan, prije donošenja, odnosno predlaganja proračuna i limita proračuna, odnosno proračunskog okvira za naredne 25. do 27. godine, upravo u Ministarstvu gospodarstva povećali sredstva, tako da će biti više 8 inicijalnih projekata dodanih od vouchera pa nadalje upravo za malo i srednje poduzetništvo i inicijative u okviru novih tehnologija i novih digitalizacije i svih ostalih suvremenih stvari koje nam trebaju da bi energetske, ali i ostale aktivnosti se odvijale na način koji će pomoći i ovim ciljevima naše održivo gospodarenje. Hrvatska je već, dakle, uložila gotovo 2 milijarde eura kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, podržavajući projekte poput geotermalnih postrojenja, proširenje kapaciteta LNG i elektroenergetske mreže i sve ostalo. Sve ove mjere u skladu su s ciljevima Energetske unije i ostva Europske unije i stvarivanju stabilnog puta prema klimatskoj neutralnosti do 2050. godine. Hrvatska također iz vlastitih sredstava potiče razvoj obnovljivih izvora energije, koja se sredstva nalaze u HROTE i financiraju se iz naknade koje plaćaju svi kupci električne energije. U tijeku je i natječaj za male instalacije solarnih elektrana za koje će se dati zajamčena otkupna cijena, dakle nešto slično onome tarifnom sustavu. Želimo na taj način upravo ovaj mali spektar malih poduzetnika isto potaknuti da, evo, imaju priliku dobiti tu zajamčenu otkupnu cijenu.
Važno je istaknuti našu predanost pravilnoj i poštenoj tranziciji koja neće opteretiti industriju i građane te će osigurati da Hrvatska bude konkurentna i otporna na klimatske promjene. Sigurnost opskrbe energijom u budući će i dalje počivati na jakom integriranom energetskom sustavu. Zato se energetske inicijative temelje na sveukupnom stvaranju fleksibilnog, učinkovitog, modernog, digitalno upravljenog energetskog sustava u kojem istaknuto mjesto ima upravo takav osuvremeni elektroenergetski sustav. Predani smo jačanju elektroenergetskog sustava Republike Hrvatske za koji su osigurana značajna europska sredstva. Ulaganje u mrežu i spremnike energije će i nadalje nakon što se realiziraju projekti iz nacionalnog programa oporavka i Repower EU, biti na listi prioritetnih strateških ulaganja. Samo u dobrom povezanju unutar Republike Hrvatske ostvarit ćemo naše ciljeve da optimalno iskoristimo prirodne potencijale. Čekaju nas mnogi izazovi kako bi proveli strateške inicijative u energetskom sektoru i držimo da ćemo na ovoj konferenciji podijeliti iskustva, raspraviti izazove i razmotriti nove ideje o temama koje predstavljaju priliku da zajedno gradimo bolje sutra za naše gospodarstvo i društvo. Zahvaljujemo svima na sudjelovanju i interesu i sa interesom očekujemo predavanje o našim prilikama kako ih vide talijanske kolege i raspravi koja će uslijediti u panelu. Hvala lijepa, još jednom organizatoru.